Moji dragi gledatelji, specijalno vi gledateljice nakon 50 godina života, danas ću vas jako dobro obradovati i ću vam dati informacije o daleko najvažnijim vitaminima za bolesna pluća i za one bolesti koje se vežu za bolesna pluća. Specijalno za sve vas koji imate nakon 50 godine života, jako dobro slušajte moju današnju emisiju. Govorit ćemo zašto ste vi u velikom riziku da imate sve bolesti pluća. Koje su najčešće bolesti pluća danas i zašto su one enormno opasne. Kako moderna medicina liječi vaša bolesna pluća, koje kemijske lijekove uzimate i što znači za vas kad vi te kemijske lijekove uzimate dugi vremenski period. Govorit ću vam točno o vitaminima koji vam trebaju, koji po svim znanstvenim studijima, i to se pokazalo kod mojih pacijenata, jako dobro pomažu da shvatite kako na potpuno prirodan i siguran način liječite ovakve vrste bolesti ili sprečavate, i na kraju ćemo završiti sa jednim krasnim čitanjem iz Biblije koje će, mislim, veliki broj vas obradovati. Nakon 50. godine života, u tijelu žena dolazi do niza fizioloških hormonalnih promjena, koji izravno utječu na funkcioniranje dišnog sustava. Pad razine estrogena i progesterona uzrokuje smanjenje elastičnosti plućnog tkiva, usporavanje regeneracije stanica i smanjenje otpornosti sluznice dišnih puteva na upale i mikroorganizme. Zbog toga pluća ostaju osjetljiva na infekcije, zagađeni zrak, alergene, ali i na oksidativni stres, proces koji oštećuje sluznice i ubrzava starenje plućnog tkiva. Uz to kod mnogih žena tijekom godina nakupi se kronična upala niskog stupnja, takozvani tihi upalni proces koji dodatno slabi funkciju samog dišnog sustava, i onda veliki broj osoba danas više nego ikada u povijesti počinje razvijati sve one teške bolesti pluća. I ono što vam želim shvatiti, sad ću vam govoriti koji su najčešće bolesti pluća, ali ovo je specijalno danas vezano za sve vas koji imate bolesna pluća, ali neku sličnu bolest koja traje dulje od 3 mjeseca, koja se smatra kroničnom bolesti, koja je daleko teža i kasnije, ja bih rekao, skoro nemoguća izliječiti ako od početka počnete loše liječiti ovakve vrste bolesti. Koje su najčešće bolesti pluća koje pogađaju žene preko 50. godine života? Prvo će biti kronična opstruktivna plućna bolest ili KOPB. Stanje koje uključuje kronični bronhitis i emfizem. Najčešće se javlja kod osoba koje su godinama bile izložene dimu cigareta, prašini, kemikalijama i zagađenju zraka. Simptomi uključuju otežano disanje, kronični kašalj i umor. Drugo će biti bronhitis, česta pojava kod žena koji često se prehlađuju ili su imali ponavljajuće respiratorne infekcije. Dugotrajni bronhitis prelazi u kronični oblik koji može trajno oštetiti bronhalne cijevi. Treće će biti astma kod odraslih. Kod nekih žena astma se javlja tek u srednjim godinama, najčešće zbog hormonalnih promjena, stresa i alergije. Napadaj kašlja, piskanje pri disanju i osjećaj nedostatka zraka su karakteristični simptomi. Četvrto će biti upala pluća ili pneumonija. Sa godinama imunitet slabi, a pluća se teže čiste. Zato infekcije mogu postati ozbiljnije i ostaviti dugotrajne posljedice. A peto će biti intersticijska bolest pluća, rjeđe, ali ozbiljne bolesti kod kojih dolazi do ožiljka na tkivima, i o ovim bolestima se jako malo uopće govori u javnom prostoru, a jedne su najgore bolesti modernog čovjeka. To je jako loše, ali ja vam tu želim uistinu pomoći. I sada ću vam govoriti što uzrokuje sve ove teške bolesti pluća koje vi svakodnevno radite, i da znate onda maknuti iz razmišljanja ovu vrstu glavnih uzroka bolesti pluća, specijalno kod žena nakon 50. godine života. Glavni uzroci oboljenja pluća su prije svega pušenje, koji je najvažniji pojedinačni faktor rizika. Oštećuje plućne alveole, potiče kroničnu upalu i ubrzava gubitak plućne funkcije. Drugo će biti zagađeni zrak i kemijski iritansi, boravak u prostorima sa prašinom, dimom, plinovima ili deterđentima sa jakim isparavanjima. Treće će biti hormonalne promjene. Pad estrogena dovodi do slabije regeneracije i smanjenje otpornosti sluznice dišnih organa. Četvrto će biti kronične infekcije, a to su česte prehlade, sinusitisi, bronhitisi, slabe dišni sustav i otvaraju put ozbiljnim upalama. Dalje će biti nedostatak tjelesne aktivnosti,
smanjuje se kapacitet pluća, a mišići dišnog sustava gube snagu. Te stres i nedostatak sna kroz povećavanje kortizola, stresnog hormona i naravno jedan od glavnih razloga će biti kroničan nedostatak, specijalno kod vas žena, bitnih minerala, bitnih vitamina koji ne rade, zapravo nema ih u vašem organizmu i vaša pluća su bolesna. I još ona zadnja stvar će biti enormno korištenje kemijskih sintetskih lijekova, dugi vremenski period, o tome ću govoriti malo kasnije. Moji dragi gledatelji, jedna velika vijest, svi vi iz cijeloga svijeta možete danas odmah poslati vašu medicinsku dokumentaciju na moju ordinaciju na brojeve telefona +385 98 91 79200 putem Vibera, Whatsappa ili e-maila. Mi danas možemo uz pomoć naravno modernih tehnologija jednostavno prevesti bilo koju medicinsku dokumentaciju i vaše upite za liječenje i za moje osobne konzultacije na bilo kojem jeziku svijeta. I svi vi iz bilo kojeg kraja svijeta pošaljite vašu dokumentaciju, uslikajte mobitelom vaše dokumente, mi ćemo tu ordinaciju prevesti sve što nama treba, ja ću vašu dokumentaciju proći i prema vašim potrebama ću napraviti specijalan program prirodnog liječenja koji ću dostaviti na vašu e-mail adresu sa svim uputama o zdravom životu, zdravim životnim navikama i najboljim prirodnim lijekovima za vaše bolesti. Čak ćemo te lijekove naravno dostaviti na vašu kućnu adresu i onda ćete prvi puta u životu bolesti pluća ili bilo koju drugu kroničnu bolest liječiti na prirodan i siguran način. Uzrok liječite, ne simptom, i na taj način dajete si šansu da se prirodno i sigurno oporavite. To možete, zovite me, kontaktirajte iz bilo kojeg kraja svijeta, tu sam da vam pomognem. Ajmo dalje govoriti kako moderna medicina liječi plućne bolesti. Prije svega možemo reći, koristi se najčešće kortikosteroidi kao prepisivani lijekovi. Na primjer prednison, pulmokort, flixodit. Koristi se za smanjenje upala u dišnim putevima. Ili često koristite bronhodilatatore kao salbutamol, mentolin, berodual ili spiriva koji šire dišne puteve i olakšavaju disanje. Često ćete koristiti antibiotike kao astromicin, ciprofloxacin. Koriste se kod bakterijskih infekcija, iako se često prepisuju kada nisu potrebni. Koristite mukolitice i ekspektorante, kao što su ambroxol, bromexin ili ACC, koji razređuju sluz i olakšavaju iskašljavanje. Te koristite antihistaminike i antileukotrijanske lijekove koji ublažavaju alergijske reakcije kod astme i kroničnog bronhitiska. Koristite inhalacijske sprejeve, kombinacija kortikosteroida, bronhodilatatora, stotine lijekova, a niti jedan vam se neće nikada izliječiti. Ja imam sina Adriana i mi smo imali vlastito iskustvo prije 10 i više godina. Moj sin danas ima 12 godina i hvala Bogu nikada nismo koristili one otrove koji su nama htjeli prepisivati. Prije nekih 10-11 godina bili smo shvatili, on kad je bio skroz mali, da on ima nekakvu kožnu bolest koja se naziva atopijski dermatitis. Svi koji znate koliko je to loše. Međutim, mi kada smo išli kod nekih mojih kolega, mojih prijatelja, svi su njemu prepisivali kemijske lijekove iste sekunde. Zadnji puta kad smo bili kod liječnika, kod nekakvog specijaliste, alergologa, on je njemu rekao kad ima nekakve 2 do 3 godine da mora dok je živ koristiti ove vrste kemijskih lijekova. Ventoline, bronhodilatatore i sl. Kada smo to čuli zadnji puta kad su rekli da dijete od 3 godine mora cijeli život piti nekoliko kemijskih lijekova dnevno, uštrcava se te pumpice u naravno lice, u nos i gornje dišne puteve, rekli smo nema šanse. Problem je, recimo, mi kada govorimo o prirodnim lijekovima, ja mogu itekako pomoći kada ste odrasli. Međutim, za ovu djecu nemate puno znanstvenih dokaza koji prirodni lijekovi baš pomažu. Međutim, opet sa zdravim načinom života i opet sa nekakvim prirodnim lijekovima to se može pomoći i hvala Bogu nikada to nismo koristili. Moj sin je sad odrastao, krasan je, a ja opet u svojoj ordinaciji puno puta sam vidio da su ljudi uzimali skroz te kemijske lijekove i da dobiju velike probleme i nikada nisu zdravi. Prije nego što nastavimo sa emisijom, moji dragi gledatelji, imam jednu veliku vijest za sve vas. Moja 4. knjiga, koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi, 3. dio, je službeno u prodaji. I ova knjiga je najveća, najbolja knjiga koju sam ja ikada u životu napisao. I ona je jedan nastavak mojeg serijala knjiga koji se nazivaju Isprekidani post.
Tajna zdravlja i dugovječnosti. Moja druga knjiga se naziva Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio. I naravno treća knjiga se naziva Čudesni prirodni lijekovi, drugi dio. I ova nova knjiga, to je dio serijala moje 4 knjige, gdje ja vas učim o najboljim prirodnim lijekovima, o nutricionizmu na preko 1000 stranica, kako da spriječite, liječite najgore bolesti modernog čovjeka na potpuno prirodan i siguran način. Imam još jednu veliku vijest. Ove sve moje 4 knjige od sada su dostupne na čak 11 stranih jezika. I vi danas moje knjige možete kupiti na rumunjskom, engleskom, njemačkom, talijanskom, grčkom, poljskom, bugarskom, slovačkom, turskom, francuskom i španjolskom jeziku. Sve knjige se odmah mogu kupiti na internetskoj stranici Mariolab.hr i ona kao takva je prevedena na ovih 11 stranih jezika. Samo vodite računa, na ovim prevedenim stranim jezicima knjige nisu dostupne kao tiskana knjiga, nego u formi e-knjiga. A što su e-knjige? To su one knjige koje vi kupite sada u obliku elektronskog oblika, naravno sami knjiga, i one vama dolaze direktno na vašu e-mail adresu i vi onda takve knjige čitate putem mobitela, tableta, kompjutera i dolazi u roku nekoliko dana. Sve knjige su prevedene na 11 stranih jezika, nova je knjiga naravno na hrvatskom dostupna i u tiskanoj verziji i odite na internetsku stranicu, kupite knjige. Svi koji ne znate kupiti knjige, javite se u moju ordinaciju na brojeve telefona +385 98 91 79 200 i mi ću vam, drage volje, vas uputiti kako da kupite moje knjige o čudesnim prirodnim lijekovima. Lijepo saslušajte. Koji su oštećenja ili nuspojave ovih kemijskih lijekova? Evo najčešćih: imat ćete oslabljeni imunitet i sklonost infekcijama, posebno gljivičnim virusima. Često ćete imati nesanicu, nervozu, ubrzani puls i osjećaj slabosti zbog stimulanasa u bronhodilatatorima. Potencijalno imate oštećenje bubrega i jetre zbog metabolizma lijekova kroz te organe. Povećan je rizik od osteoporoze, debljanja i povišenog šećera u krvi. Suhoća usta, promuklost, oštećenja sluznice, dišnih puteva, poremećaj mikrobioma crijema. Ja bih tu sad mogao nabrati stotine nuspojava. Koje su nuspojave? Vi možete slobodno otvoriti taj kemijski lijek i čitajte tamo koje su potencijalne nuspojave. I budite sigurni, ako to uzimate dulje od 3 mjeseca, nekad i puno prije, da ćete početi dobivati neke od tih nuspojava. Problem je što niti jedan od tih kemijskih lijekova ne izliječi uzrok vaše bolesti, zato nikada niste zdravi. Bolesti pluća u većini slučajeva su kronične upalne bolesti koje nastaju zbog oslabljenog imuniteta, oksidativnog stresa, toksina, loše prehrane i kroničnog nedostatka kisika u stanicama. Kemijski lijekovi ne djeluju na te uzroke, oni samo privremeno olakšavaju simptome. Kašalj, otežano disanje ili teški zadah. Dok u pozadini bolesti dalje napreduje. Zato mnogi pacijenti nakon nekoliko godina stalne terapije imaju manji kapacitet pluća, imaju ovisnost o inhalatorima, imaju kroničan umor i slabost i sve slabiju otpornost na infekcije. I često dodatne bolesti srca, jetre i bubrega. Tijelo se navikava na lijekove i više ne reagira na njih kao na početku. Istovremeno, prirodni obrambeni sustav organizma gubi svoju snagu, jer kemijski pripravci stalno potiskuju, a ne jačaju. Zbog toga je kod svih plućnih bolesti izuzetno važno uspostaviti prirodnu regeneraciju plućnog tkiva, ojačati imunitet, očistiti toksine i poboljšati cirkulaciju i oksigenaciju samih pluća i zdravlja. I to nikada ne ide sa lošim načinom života, lošim životnim navikama, lošom prehranom i kemijskim lijekovima. Svi vi koji to radite i sami znate da se danas niko se nikada nije izliječio od toga na ovaj način. Jedini način će biti zdrav način života, prirodni lijekovi i zdrave životne navike. Nažalost, vi to ne znate, niko vas to nije učio i nemate od koga to naučiti. Zato smo mi tu da vam pomognemo, ali bitno je za reći. Ovo što trebate znati koje greške vi radite. Ajmo sada krenuti koji su najvažniji vitamini za sprječavanje ovih vrsta bolesti. Prvo će biti preporuka vitamin A. Od 10.000 do 15.000 internacionalnih jedinica dnevno. Vitamin A je jedan od najvažnijih antioksidanasa za pluća i tkivni epitel. Njegova glavna funkcija je obnova sluznice, dišnih puteva i zaštita stanice od degeneracije uzrokovane toksinima, pušenjem i infekcijama. Osim toga, vitamin A ima snažan antiviralni i antitumorski učinak,
te potiče rast novih zdravih stanica i usporava napredovanje kroničnih upala. Prednosti vitamina A za pluća su obnova oštećene sluznice plućnog tkiva, jača obrambeni sloj sluznice bronha i pluća, potiče stvaranje zaštitne sluzi koja sprečava prodor virusa i bakterija, pomaže regeneraciji nakon upala, infekcija i oštećenja izazvanih toksinima, te povećava otpornost organizma kod kroničnih plućnih bolesti. Kada vam je neko od vaših liječnika rekao da vama, kad imate nekakvu plućnu bolest, da koristite vitamin A, nitko, jer je to u potpunosti nebitno, tako moji dragi gledatelji. Međutim, uz vitamin A, moja velika preporuka kad imate te probleme sa gornjim dišnim putevima i plućima, svakodnevno trebate koristiti vitamin C. Vitamin C je glavni vitamin imuniteta i neophodan je za svaku fazu oporavka pluća. Djeluje kao snažni antioksidans, pomaže tijelu da neutralizira slobodne radikale. Smanjuje upalu i pomaže u smanjenju razine histamina, tvari koji izaziva bronhospazme, kašalj i alergijske reakcije. Kombinacija sa prirodnim bioflavonidima iz citrusa, bobičastog voća ili zelene hrane povećava se apsorpcija i produžuje djelovanje vitamina C u tijelu. Vitamin C jača imunitet i otpornost na infekcije, smanjuje histamin i olakšava disanje kod alergije i astme. Potiče stvaranje kolagena i obnovu plućnog tkiva. Ubrzava izlučivanje toksina iz tijela. Pomaže u regeneraciji jetre i puno toga.